mogu li se članovi obitelji voditi na takve nekakve, ajmo reći, službena putovanja, jer je sam Jandroković rekao da je išao raditi zapravo. Jeste li za to da se uredi? Ako se radi o službenom putovanju, onda mislim da su pravila već i sada uspostavljena i ja doista ne vidim ništa sporno o tome što je na tom službenom putu sa predsjednikom Sabora bio član njegove najuže obitelji. Da li to supruga ili sin, po meni je irelevantno. Ono što je važno, važno da nije bilo dodatnih troškova za to putovanje, to je važno. A svakako da nema tog propisa, protokola, procesa koji se ne može bolje dodatno urediti. To se mogu složiti, ali ja mislim da u ovom trenutku, što se tiče bilo kakvog prekršaja koji bi se mogao podrazumjeti u sukoba interesa, ovdje nije bilo. I moje drugo pitanje, Europska komisija je objavila svoju analizu za svih 27 zemalja članica Europske unije, kada je u pitanju pravosuđe. Hrvatska je na začelju, na 27. mjestu, predbacuju nam da ne postoji, da suci nisu neovisni kao ni državni odvjetnici, da sporovi traju predugo, da imamo preveliki broj sudaca u odnosu na broj stanovnika, gdje, na primjer, jedna Danska koja je na prvom mjestu ima to puno bolje uređeno. Jeste li pričali o tome na koalicijskom sastanku? I jeste li pričali o nekakvoj možda reformi pravosuđa i uprave? Na današnjoj sjednici vladajuće većine o tome nije bilo riječi, pa ja nisam vidio to izvješće Europske komisije, rado ću ga pogledati ili barem vidjeti koji su to parametri uzimani svake u obzir. Svake godine ga objavljaju. Koji su parametri sada uzimani u obzir da bi Hrvatska bila, kao što ste vi rekli, na začelju. Ja tu informaciju nisam pogledao to izvješće, ja samo znam da kad je u pitanju izbor sudaca, da je postupak potpuno transparentan, da suci između sebe biraju suce, da je procedura izbora najvažnijih osoba u hrvatskom pravosuđu pa i u sudbenoj vlasti propisana zakonom, transparentna i ne znam, nemam u trenutku saznanja što bi od toga transparentnije moglo biti kad sami suci biraju svoje kolege suce. Dakle, mi kao političari sudjelujemo u radu Državnog sudbenog vijeća putem naših zastupnika na način da dvoje zastupnika, jedan iz redova oporbe, jedan iz redova vladajuće većine, participira u radu Državnog sudbenog vijeća i takav je isti odnos i u participaciji u radu Državnog odvjetničkog vijeća gdje opet sjede dvojica zastupnika, jedan oporben, jedan vladajući, ali i u prvom i u drugom slučaju mi smo u debeloj manjini, mi tamo odlučivati o ničemu ne možemo, naš je glas jedan od njih 12, čini mi se, prema tome tu nekog utjecaja politike prilikom odabira sudaca nema. Što se tiče pak rješavanja predmeta, ja mislim da svake godine kada predsjednik Vrhovnog suda podnese izvješće o stanju sudbene vlasti u Hrvatskoj, da se vidi da je svake godine sve manji broj neriješenih predmeta, da se polako sada već rješava na godišnjoj razini više predmeta nego što ih se zaprima, tako da jedan pomak je napravljen. A od reformi pravosuđa, ja sam se već naslušao u svom mandatu puno reforma pravosuđa i uvijek je bila neka reforma. Bila se radi o organizaciji sudbene vlasti u Hrvatskoj, bila se radi o donošenju najvažnijih zakona kojima se definira postupanje u kaznenim i prekršajnim postupcima. I to bi pitanje trebalo onda postaviti onome koje je pozvanio od mene, a to je ministru pravosuđa ili predstavnicima sudbene vlasti.